Vi ste uz SBS Creation. Za još odličnih priča, sbs.au/creation. Vi ste uz SBS na hrvatskom jeziku, ja sam Mirna Primorac. U ponedjeljak se u Hrvatskoj dogodila jedna od najvećih tragedija u modernoj povijesti zemlje. U pucnjevi u staračkom domu u Daruvaru ubijeno je 5 štićenika doma te jedan njegovatelj, dok je 6 osoba ranjeno. Napadač, 51-godišnji bivši vojni policajac, nalazi se u pritvoru. 5 štićenika doma za starije osobe i jedan njegovatelj je ubijeno u ponedjeljak u Daruvaru, oko 125 km jugoistočno od Zagreba. Ubojica, 51-godišnji umirovljeni vojni policajac, ubio je svoju majku, štićenicu doma, 4 drugih štićenika i jednog njegovatelja, te je ranio 6 drugih osoba. Ova tragedija šokirala je Hrvatsku, ali i cijeli svijet. Premijer Andrej Plenković osudio je ubojstvo kao monstruozan čin, te je kazao da je bilo puno teških situacija, ali da se ne sjeća da je ovoliko ljudi ubijeno. Pa evo, šokirani smo, to je zaista monstruozan čin ubojstva više ljudi, ubojstva majke, pa onda potom i drugih vrlo starih osoba koje sam ja vidio podatke. To su mahom ljudi rođeni u 30. godinama prošloga stoljeća, dakle, radi se o ljudima koji su oko 90 ili manje 90 godina. Osuđujemo naravno zločin danas u Daruvaru, Pakrac idu i ministar Božinović, i ministar Beroš, i ministar Piletić i ravnatelj policije, gospodin Milina. Moramo vidjeti što se to dogodilo da se ovako monstruozno ubojstvo više osoba u domu za starije dogodi. To imali smo puno teških situacija, ja se ovako moram priznati i ne sjećam da je ovoliko ljudi ubijeno, i kada dobijemo više informacija, onda će naravno javnost znati o čemu se radi. Zgroženi smo i ogorčeni ovim groznim kaznenim djelom koje se danas dogodilo da je ovdje. Kazao je premijer Andrej Plenković, a zločin je prokomentirao i predsjednik Republike Hrvatske Zoran Milanović. Vjerojatno svaka vrsta krvnog delikta i agresije na ljudsko tijelo i integritet šoka, ovo je neviđeno u Hrvatskoj. Dakle, čovjek je bio ilegalno naoružan i to je dosta ljudi tamo znalo. Trebalo mu je uzeti oružje. Ovo pokazuje koliko je bitna ne samo regulacija, nego provedba zakona o kontroli naoružanja i koliko se naš prividni mir može poremetiti u treptaju oka. Dotični čovjek, čije ime u ovom trenutku nije ni vrijedno da se spominje, niti je bitno, je trebao biti spriječen i osujećen. Znalo se da ima ilegalno oružje. Kazao je predsjednik Republike Hrvatske Zoran Milanović. Kao što je Milanović kazao, daruvarska policija je bila upoznata sa činjenicom da je optuženik kod sebe imao ilegalno oružje. Ravnatelj policije Nikola Milina kazao je kako je policija prema osumnjičeniku postupala 3 puta od 2012. godine do lipnja ove godine. Milina je također kazao da je prerano utvrditi je li sustav zakazao. Uglavnom, za sada preliminarno ovo što je utvrđeno, i on nije imao preregistrirano vatreno oružje. I moram tu opet reći da policija, kao što i sami svjedočite, ulaže ogromne napore, osim akcije manje tragedije, manje oružja, gdje stalno komuniciramo te informacije. Mi kroz kriminalistička istraživanja iznimno veliki broj na godišnjoj razini oduzmemo i oružja različitih eksplozivnih tvari, dakle eksploziva, tako da to i dalje je zaista jedan društveni problem. Mi smo ukazivali i na, ako hoćete, i na sankcije, dakle da je čak 95% osuđujućih presuda su uvjetne osude, što po nama sve to prinosi praktično da i dalje imamo taj problem na tako visokoj razini. A ranije, dakle, postupano je za sada, koliko sam uspio dobiti ova saznanja, 3 puta. U lipnju mjesecu je bilo postupano vezano za jedan javni red sa jednim poznanikom kojim se druži. Bilo je 2004. jedno obiteljsko postupanje vezano za obiteljsko nasilje, i bilo je 2012. isto jedno postupanje vezano za
javni red i... Je li onda sustav zakazao ako se znalo za sve? Pa, ne mogu sad odmah reći da je sustav zakazao. Treba vidjeti što točno, koji su ishodi bili svih tih postupaka i dakle, što se još može utvrditi. Znači, zasigurno to sada će biti predmet preciznijeg dakle, istraživanja i onda ćemo reći nešto još. Kazao je ravnatelj Hrvatske policije Nikola Milina. Antonio Demeter, vlasnik i knjižnice koja se nalazi preko puta doma gdje se dogodila tragedija, kazao je sljedeće. Pa evo, uobičajeni radni dan, znači radim svoje aktivnosti koje radim svakog dana, radiš, poslužuješ ljude i u trenutku, evo, čuo sam nekakve hice koje su se mogli naslutiti, ali nisam pretpostavio da je tako nešto se stvarno moglo dogoditi. Mislio sam da neko nešto radi ili nešto, dok nisu dvoje djelatnika iz doma došli ovdje zatražiti pomoć i zakon doslovno. I ja sam im pružio maksimalnu pomoć, zvala sam policiju hitnu. Pa jedna je imala malo na oku, a drugi je imao izgleda nekakav ipak metak u sebi, nažalost. Ali evo, zbrinut je u Pakracu u bolnicu, nadam se da je u redu, a djelatnica malo smo upravi oko i u redu je sve. Ja danas uopće ovo nisam shvatio tako ozbiljno dok evo, ja sam sad ušao kasnije nakon toga svega, jednostavno njima sam pružio pomoć i apsolutno nezamislivo i neočekivano da se u jednom Daruvaru ovako nešto može dogoditi, stari nemoćni ljudi koji su stvarno ne mogu ništa i da se ovako nešto dogodi i sami djelatnici napadaš na najslabiji. Mislim, strah. Kazao je Antonio Demeter. Ministar rada i socijalne politike Marin Piletić izrazio je žaljenje zbog višestrukog ubojstva u Daruvarskom domu za starije i nemoćne osobe. Poslušajte što je kazao u razgovoru sa novinarima. Želim izraziti svoje žaljenje zbog ovog tragičnog događaja koji se danas dogodio ovdje u Daruvaru, gdje je smrtno stradalo, nažalost, 6 osoba, 5 korisnika doma za starije i jedan zaposlenik istoga. Naš stručni tim, krizni stožer Hrvatskog zavoda za socijalni rad i obiteljskog centra zajedno sa psiholozima i psihijatrom iz opće bolnice u Požegi ovdje su također na terenu i pružit će svu potrebnu stručnu podršku kako korisnicima doma, jednako tako i djelatnicima ovog doma za starije i nemoćne. Naravno da ovaj gnjusan zločin osuđujemo, ali to ovim obiteljima smrtno stradalih teško da može pomoći. Ono što želimo naravno još iskomunicirati zajedno s vama i sa cjelokupnom hrvatskom javnošću da je ovo zločin bez, dakle, presedana, doći ovdje još uvijek iz nerazjašnjenih odnosa počiniti, dakle, ubojstvo i vlastite majke i drugi koji su se tamo zatekli. Tek ćemo u sljedećim danima vidjeti zbog čega se to zaista dogodilo, ali u ovom trenutku ono što nam je najvažnije, dakle, pružiti svu moguću stručnu psihološku podršku svim preživjelima, kako korisnicima, tako i zaposlenima. Na pitanje novinara da li je ovaj starački dom prošao sve sigurnosne provjere, ministar Piletić kazao je sljedeće. Za posljednji put, dakle, naša inspekcija je bila 11. srpnja ove godine. I sve je bilo u redu? Dakle, nikakvih vidljivih nedostataka i po pitanju smještaja korisnika, pružanje socijalne usluge nisu utvrđene. Ono što smo sad, dakle, saznali od upraviteljice doma, da majka počinitelja je već 10 godina bila korisnica ovog doma. Riječ je, dakle, o odnosu majke i sina. Nije bilo nikakvih mogućnosti da biste spriječili, dakle, međusobne susrete, odnosno posjete sina ovdje domu, upravo iz razloga koje vam prenosim prema riječi upraviteljice, da do sad nije bilo nikakvih poteškoća u toj komunikaciji. Njihova opaska je bila da je sin rijetko posjećivao majku, ali sve dalje od toga mi ne možemo komentirati. Neki od okupljenih novinara su prokomentirali kako se već 20 godina govori o instalaciji metalnih detektora na ulazima u ovakve ustanove.
te su pitali ministra hoće li ovaj događaj ubrzati donošenje te odluke. Pa dakle, vi detektore u svim ispostavama, dakle Hrvatskog zavoda za socijalni rad imate. Ovdje riječ dakle o ustanovama socijalne skrbi koji pružaju dakle brigu o starijima. Opet dakle posjetitelji tih ustanova su članovi obitelji. Mi kažem, ovo je slučaj dakle bez presedana da je netko otišao u dom koji brine o starijima i nemoćnima i počinio ovakvo zlodjelo. Na posljedku je kazao ministar Marin Piletić. Želite čuti još ovakvih tema? Slušajte nas na Apple Podcast, Google Podcast, Spotify ili gdje god vi nalazite podcaste.